Da se u Slavoniji, ali i cijeloj Hrvatskoj proizvode kvalitetna vina, ponovno je pokazao festival Graševine u Kutjevu. Posjetiti domaće vinare i upoznati se s njihovim problemima došao je i resorni ministar Romić. Sve najviše zanimalo kada će biti donesen novi zakon o vinu. 2014. godine bio je jedan prijedlog koji je trebao rezultirati zakonom o vinu. Nažalost, nije se dogodio konsenzus. Mi danas radimo vrlo intenzivno da riješimo dva zakona. Zakon o poljoprivredi i zakon o vinu. Zakon o vinu se nalazi u trećem kvartalu ove godine i on će biti napravljen u suradnji sa strukom, kako sam i danas obećao ovdje na ovom sajmu. Promjenu zakona zagovaraju i sami vinari. Nekad je potrebno dosta vremena od trenutka podnošenja zahtjeva za dobivanje rješenja, što je nama vrlo često igra vrlo veliku ulogu jer moramo biti brzi. Jel? Tako na taj način mislim da bi se skratila papirologija i ubrzo sam postupak dobivanja rješenja. Okupljeni na okruglom stolu složni su da je hrvatska vina potrebno učiniti prepoznatljivim imenima na međunarodnom tržištu, jer je budućnost u izvozu. Pa gledajte, i cjenovno i prepoznatljivost i ono što mi moramo napraviti, a danas je tu isto to istaknuto, mi moramo izvoziti naša kvalitetna vina, mi dosežemo visoku kvalitetu i ta vina moraju naći svoje tržište, ona moraju biti prepoznatljiva, ona moraju biti brendirana i ona moraju biti proizvedena u količinama da možemo konkurirati na ozbiljnijem tržištu. Među šampionima festivala Graševine u Kutjevu i jedno poznato lice. Glazbenik Miroslav Škoro je svojim vrhunskim privijencom pobijedio u vjerojatno najjačem festivalu Graševine u povijesti, jer u kategoriji suhih vina od 78 uzoraka, čak 46 vina zaslužilo je zlatnu medalju. Ima jedna izreka kod nas u Višnjicu, prvo pa muško. Je, prvi puta sam ovdje, drago mi da sam danas ovdje i eto, silno sam ponosan na činjenicu da smo uspjeli iz tog vinograda izvući, bez obzira što je star 35 godina, tako kvalitetnu sirovinu, da se dogodi ovo što se dogodilo, da na tajnom ocjenjivanju, kad su otvorili kovertu, piše ime moje tvrtke. Prije nekoliko godina Škoro je od obitelji Mikinac kupio jedan vinograd na lokaciji Mitrovac sa 600 loza. Nije odustao od glazbe, a ovim poslom želi vratiti optimizam u Slavoniju. Ukoliko se ovo pokaže kao nekakva djelatnost u kojoj se može opstati, naravno da ću nastaviti dalje. Izazov je to veliki, a jedan od najvećih razloga je upravo to što vidite da u našoj Slavoniji u zadnje vrijeme autobusima hametice djeca odlaze. Mogu ja nekakve novce uložiti vjerojatno u neke propulzivnije djelatnosti, međutim red je fokus sa sebe prebaciti malo na zajednicu pa onda vratiti kraju iz kojeg si potekao. I ukoliko će to uspjeti sačuvati barem jedno dijete da ne ode iz Mitrovca, iz Kutjeva, ja sam svoj posao napravio. Graševina Vina Belje iz 2006. godine prije 9 godina dobila je priznanje za mlado vino, a ove godine dokazala da može i dobro sazrjeti. Tako na taj način zapravo otkrijemo još jednu novu stranu Graševine. Dakle, ona pokazuje izuzetan potencijal za starenje, za dozrijevanje u boci. Dakle, takova graševina se čuva u našoj Beljskoj arhivi. Osim šampionske titule za 2006. dakako osvojili smo i zlatna odličja za našu mladu vrhunsku graševinu iz 2015. godine, tako da uistinu smo vrlo zahvalni. Šampion predikatnih vina je tvrtka Galić i to izbornom berbom prosušenih bobica iz 2011. Mogu reći samo da smo presretni jer je bila vrlo jaka konkurencija. Znači, što bi se reklo, 2009. godine smo konstantno prisutni na ovom, rekao bih, najeminentnijem i najvrijednijem natjecanju u Hrvatskoj i evo ove godine smo uz sva zlata proteklih godina, ove godine smo došli do titule šampiona. Dodajemo da je najbolje ocjenjeno vino drugih sorti, ono OPG-a Gojko Soldo za mirisni traminac iz berbe 2015. Kvaliteta vina je i u Kutjevu pokazana, a vrijeme je da ju poznaju i izvan Hrvatske.